Također želim reći da i stranke centra, što uključuje i one stranke koje su u koaliciji sa HDZ-om izašle na ove izbore, kao što je HSLS, primjerice, da ih pozivamo da razmisle hoće li zaista dati podršku do sada najdesnijoj mogućoj vladi ako dođe do dogovora između HDZ-a i Domovinskog pokreta. Jer vrijednosti za koje se oni zalažu, za koje se njihovi birači zalažu, zbog čega im daju glas, jesu sigurno vrijednosti koje će biti napadane ako se formira takva vlada. I zato ih pozivamo da zaista stanemo u obranu vrijednosti liberalne demokracije, vrijednosti našeg Ustava i da zajedno tvorimo parlamentarnu većinu. Nakon ovih poruka i nakon zapravo činjenice da se sve poruke šalju medijski, smatramo da bi bilo jako važno da se svi koji možemo tvoriti tu buduću parlamentarnu većinu i konstituirati sabor, da osim ovih medijskih poruka sjednemo zajedno na sastanak i da se utvrde sve pozicije. To naravno treba napraviti najhitnije moguće. Mi smatramo da je vrijeme u ovom trenutku ključan faktor. Podcrtat ću još jednom da kao stranka stojimo na tome da je konstituiranje parlamenta, stvaranje većine koja će spriječiti dolazak na vlast najdesnije vlade u povijesti Republike Hrvatske, nama ključan cilj sada i da smo apsolutno konstruktivni i bit ćemo konstruktivni u razgovorima oko toga da se takva parlamentarna većina i formira. Također svjesni smo i sigurni smo da na tome spektru postoji volja i postoji čak i konsenzus oko nekih ključnih stvari koje u Hrvatskoj treba napraviti, budući saziv Sabora, a da bi se zaustavila daljnja pljačka Hrvatske, a da bi se zaustavilo daljnje narušavanje demokratskih institucija, a da bi se osigurao nadzor nad resursima koje u ovom trenutku ima HDZ. Nadzor nad resursima javnim i zaštita javnih dobara i onog što je javno i zajedničko, smatram da je sigurno u cilju svima ovima koje sam ovdje nabrojala. I sad je taj moment, i to i jest povijesni moment, da to napravimo zajedno, vidimo oko čega se slažemo i da su to stvari koje parlamentarna većina u narednom periodu može predložiti i izglasati provesti u djelo. Evo, to je ono što smatramo da je sada ključno napraviti.